Udruženje Mali svijet je u ovom objektu već treća godina i evo kroz ovaj period je prošlo mnogo djeci. Zbilja je bilo dosta i uspješnih priča i ovaj, mnogo je djece dobilo podršku, što će naravno i u budućnosti se nastaviti realizovati, što je prva namjena ovog centra. Objekat je uređen primjenama centra, adaptiran je i evo naravno uz naše komšije, evo tako da nazovem ovaj mjesnu zajednicu Bistara Zdunji, što bez njih naravno ne bi bilo moguće jer su oni obezbijedili ovaj prostor i dali im namjene centra besplatno. Evo u priliku bi iskoristila da se zahvalim i ovaj mjesnoj zajednici Bistara Zdunji što su omogućili djeci da imaju ovakav jedan pristup. Rad u centru se zasniva, evo, više smo puta rekli, zasniva se na individualnom radu i radi se sa djecom u ranom periodu i tu je, da kažem, primarna namjena centra, rana rehabilitacija, jer samo tada ako djecu uspijemo da uključimo i da sa njima radimo rehabilitaciju, možemo očekivati da oni dostignu svoj puni potencijal, naravno u skladu sa svojom funkcionalnosti. Mislimo da je to ključ uspješnosti u daljem funkcionisanju i određivanju gdje bi dijete trebalo poslije rane rehabilitacije. Što se tiče naših planova za ubuduće, mi imamo plan evo, da na neki način poboljšavamo svoje stručne kapacitete. Naravno da radimo i na objektu, a evo nadamo se da će i ljudi iz politike i iz evo, našeg društva prepoznati ovaj problem i da će se uključiti s nama u rješavanje, znači ranog tretmana djece sa razvojnim teškoćama. Već je sada u centru se radi sa 110 djece, preko 250 djece je na čekanju, što je bio jedan veliki broj. Centar više nema namjene samo kantonalne, djeca dolaze iz cijele države i mislimo evo da bi se naše cijelo društvo trebalo uključiti i osvijestiti o ovom problemu. Da li postoji plan za proširenje ovoga centra? Trenutno imamo u planu, evo ja ću se odbašti reći, da otvorimo još jedan centar na drugoj opštini iz razloga što na opštini Živinice. Razlog toga je što imamo dosta veliki broj djece sa područja opštine Živinice ili grada Živinice. U realizaciji smo tog projekta. Što se tiče namjene ovog kapaciteta, to su prostorni kapaciteti koji mogu podnijeti to 110 djece sa ovakvim načinom rada. Ali evo, tim ćemo osposobiti centar da primi još djece sa drugih opština ili druge opština i gradova, samim tim kada djecu sa područja opštine Živinice prebacimo u taj centar. Naravno, evo, da istaknemo da pomenuli ste i broj djece i uposlenika i rad, a rad ovoga centra naravno je još uvijek nema stalno finansiranje, da tako kažemo. Dakle, zasniva se i na tom donatorskom humanitarnom radu i svjesni smo evo da tokom cijele godine i evo već koliko dugo radite da su organizovane razne humanitarne organizacije i donatarske priredbe i slično kako bi se i vi dodatno ovdje osposobili i nabavili adekvatnu opremu. Pa jeste, evo ja mislim, ja kažem, Mali svijet je moja životna misija i evo cijelog mog tima, ali Mali svijet je toliko puta ujedinio i zajednicu i državu i ne znam, ja sam zbilja ponosna na sve te humanitarne akcije donatorske koje su bile organizovane. Ponosna sam evo na nas kao društvo jer smo se uvijek odazvali i uvijek smo uspjeli da riješimo evo poteškoća koja je se dogodila u Malom svijetu, da li je to bilo adaptacija prostora, nabavka opreme ili nešto, ali uvijek smo uspjeli tim humanitarnim činom da riješimo. Rekla bih da smo mi kao društvo se poprilično osvijestili o djeci. Evo sad očekujemo od sistema da se osvijesti o djeci i da se pomogne i evo da se na neki način djeca ne budu marginalizirana i da im se pruši adekvatna rana intervencija i rehabilitacija. Upravo to je
saradnju mjesne zajednice, ali i ne možemo izostaviti i taj komšijski dio ovdje gdje je smješten Mali svijet, dakle sugrađane koji su vas prihvatili i koji se prijateljski odnose kako prema vama, tako i djeci, odnosno njihovim roditeljima.